Gledajte, kad je u pitanju mjesto zamjenika predsjednika, odnosno potpredsjednika Sabora, mislim da tu načelno treba biti ispravan od početka i mi kad smo ušli u ovaj mandat, napravljeni su nekakvi dogovori i oni trebaju biti na tom tragu. Ja mislim da su to dobre prakse, da dvije, naravno, vodeće oporbene stranke, da im pripada to mjesto. Jedino gdje imamo jedan problem načelne prirode, što kada govorimo o nekakvom nasljeđivanju od izbora, da li netom proteklih ili nakon 3 godine, nebitno, ukoliko pojedini zastupnik bježi van iz bilo kojih razloga iz stranke, zna se da sva pripadajuća prava materijalna ostaju samoj stranci. I tu se držimo jednog principa, a ovdje kad govorimo ne samo o ovome mjestu potpredsjednika Sabora, nego i o odborima, pojedinim odborima, mjestima predsjednika, zamjenika predsjednika samih odbora, tu smo skloni, dakle, po promjeni situacije tijekom mandata, promišljamo na drugačiji način. Znači, mi se definitivno zalažemo za principijelnost, ajmo se odlučiti, je li jedan model, pa znači kad izbori završe, napravimo preslagivanje i to je to bez obzira gdje će koji eventualno saborski zastupnik otići i onda se držimo toga od početka do kraja, ili pak, ok, nemojmo to raditi, idemo mjeriti za svaku promjenu ako treba ili periodično, pa idemo sjest ponovno i dogovarati. Osobno sam stava i više sam zagovornik i većina kolega u Domovinskom pokretu ovoga prvotnoga, dakle, da trebamo stabilizirati taj sustav i ne baviti se, dakle, tim stvarima koje realno nisu ono što je fokus i što bi trebalo biti primarno. Hajmo nakon izbora, prvenstveno imajući volju birača koja je iskazana, hajmo to jednom kad ustanovimo nakon osnivačke, odnosno prve sjednice Sabora konstituirajuće, kad to jednom ustrojimo, idemo ostaviti kako treba. Naravno, evo, rekao sam vam točno, dakle, i to nemojte zaboraviti, to mjesto pripada, Miroslava Škore pripada Domovinskom pokretu, ali sam rekao, dakle, da sam za ovaj način, ove prakse kako su bile, jednako i po pitanju i saborskih odbora, jel? Dakle, više sam zagovornik tog modela, jer to je ono što na neki način predstavlja volju izraženu na izborima. Kome pripada po vama ovdje mjesto potpredsjednika Sabora? Dakle, mjesto potpredsjednika Sabora pripada, uvažavajući prakse koje su do sada uvijek, i to također sam vam rekao, mada me cijedite i hoćete konkretno, pripada vodećim oporbenim strankama i to tako treba biti. Pa konkretno je jedino što zanima vjerojatno i vaše birače sutra i na bilo kojim drugim izborima. Znamo da sada je drugi klub koji snagi, koji čini, su socijaldemokrati. Znači, to da i oni trebaju dobiti mjesto potpredsjednika Sabora. Dakle,